Došli smo ovdje u osnovnu školu Tina Ujevića Vitina, područni odjel Grab i sreli smo jedno prekrasno društvo. Ko je s nama u društvu? Jao, jedna lijepa djevojčica. Kako se ti zoveš? Barbara Barbara. Kako se prezivaš? Kraljević. Barbara Kraljević. Zašto si ti došla ovdje u školu? Da ideš u prvi razred, je li tako? Da. Bravo. Upoznat ćemo tvoje prijatelje. Kako se ti zoveš? Ja zovem Mijo Hrstić. Mio. Jesi li upoznao nove prijatelje? Jesam. I kako ti se čine? Dobro. Josip Živković. Bravo, Josipe. I ti si prvi dan u školi, je li tako? Da. Sviđa li ti se u školi? Je. Jao, jedna djevojčica. Ti se zoveš? Lorena. I ovdje si došla u koji razred? Prvi. Kako se ti zoveš? Stela Bebić. I ti si došla u prvi razred. Da. Bravo. Što vas je dočekalo ovdje u školi? Što ste dobili na klupama? Jesi li vidjela? Dobili smo... Ajmo poći na klupu pa mi pokaži. Može li? Ajmo da vidimo šta si dobio. Dobio sam ovo. To je neka vrećica, ili Da. tako? Ajde otvori da vidimo šta ima unutra. Šta ima u toj vrećici. A vi, djeco, pogledajte u svoje vrećice isto. Jeste vidjeli u svojim vrećicama? Bojice, dobro pomastenje i ovu bojicu. I sve je to tvoje. Sve to moraš ispisati, je li tako? A s nama ovdje u razredu je još jedna djevojčica. Dođi, ustani se da te svi vide lijepo. Kako se ti zoveš? Petra Kraljević. I ti si učenica kojeg razreda? 5. Ali si ove godine s njima u razredu, je li tako? Da. I kako ti se čine prvačići? Super. Da. Raduješ se, vjerujem. Naravno. Dobro, ono što je interesantno, čini mi se da poznaješ ovu djevojčicu ovdje. Otkud je poznaješ? Ona mi je sestra. I kako je ići sa sestrom u razred? Što misliš? Kako će to biti? Pa lijepo. Jel tebi drago što je sestra s tobom u razredu? Da. Prvi je dan, nova školska godina, dobili ste i prvačiće. Možda da se evo za početak predstavite našim slušateljima. Ja sam Marija Zadro, radim u područnoj odjelu Grab koji pripada osnovnoj školi Tina Ujevića Vitina. Da, bili smo u vašoj učionici. Evo, što imate ove godine? Imam kombinaciju 1. i 5. razreda, znači imam 5 prvašića i jednu učenicu u 5. razredu. Vjerujem da će biti izazov jedan raditi u Da. toj kombinaciji. Da, ta kombinacija nije baš uobičajena, ali evo, nema puno djece pa nekako ćemo se snaći. Vi ste se posebno potrudili, evo prvašiće je uz udžbenike i pribor dočekao jedan slatki paket i nešto malo više što ste vi sami pripremili. Da, pa eto tako ja inače nema puno djece pa mogu malo i više pripremiti nego kolegice koje rade u brojnim odjeljenjima, a djeca to vole. Najbitnije je da im taj dan ostane u lijepom sjećanju i da sretni dolaze u školu, da se ne plaše, znači da zavole školu, a sve ostalo ćemo polako dan po dan. Evo, želim i njima i vama sretan početak, sretan i uspješan početak nove školske godine. Hvala vam lijepo. Iz 1. razreda odmah smo došli u 3. razred. S nama je i učiteljica 3. razreda. Predstavite se našim slušateljima. Dobar dan, ovdje ste došli u 3. razred. Ja sam učiteljica Ivana Majić. Ispred mene su učenici 3. razreda. Znači, ponaosob će se evo oni sada predstaviti jer su već veliki, tako da se mogu samostalno predstaviti. Izvolite. Dobro došli u školu. Reći ćete mi svoje ime i prezime. Može? Ja sam Gabriela Vukojević. Ja sam Maja Lena Bebek. Ja sam Teja Pavlak. Ja sam Ivan Babajić. Ja sam Matej Miličević. A ti si? Ti si Ivan Ivo Miličević. Kako ste mi lijepi i kako je doći opet u školu nakon dugog ljeta? Kakav je osjećaj? Lijep. Lijep isto. Lijep isto. Dobro. Odlično. Odlično. Meni je odlično. I radujemo se prijateljima, je li tako? Jer se radujemo. To je super. Netko mi je šapnuo da ovdje u područnoj školi Grab ima jedna posebna pjesma. Imate li neku posebnu pjesmu? Da. Imate li posebnu Da. pjesmu? Da. Kakva je to pjesma? Ko zna kakva je to pjesma? To je naša pjesma himna, da. Znate li vi pjevati tu pjesmu? Da. Ajde da čujemo malo. Primaknite se ovdje blizu mikrofona svi. Ovdje na mikrofon. Ovdje svi blizu. Ovdje. Dođite u krug, slobodno. Ajde da čujemo glasno.
Taka unda da lijeva desna jedan tras, mi smo družba vesela, zvuk tona sa glas. I vrijeme da nam se naši mali pjevači ove grabljanske himne predstave i da kažu koji su razred. Ja sam Aleksandra Josipović i sad sam 4. razred. Već si velika. Ja sam Andrijana Škorput i sad sam 4. razred. Ja sam Jospa Markotić, drugi. Dobro. Pa ne bi bilo loše da ideš i u 3. odmah, jel de? Prebacit ćemo te odmah u 3. Može li? Kako se ti zoveš? Ja sam Luka Grbavac, sad sam 2. razred. Bil ti u 3. da te odmah prebacimo? Ne. Ja sam Petar Grbavić i sad sam 4. razred. Ja sam Marko Majić i sad sam 4. razred. Ja sam Jolača Hadžu, ja sam 4. razred. Prvi je dan, nova školska godina, dobili ste i prvačiće. Možda da se evo za početak predstavite našim slušateljima. Ja sam Marija Zadro, radim u područnoj odjelu Grab koji pripada osnovnoj školi Tina Ujevića Vitina. Da, bili smo u vašoj učionici. Evo, što imate ove godine? Imam kombinaciju 1. i 5. razreda, znači imam 5 prvašića i 1 učenicu u 5. razredu. Vjerujem da će biti izazov jedan raditi u Da. kombinaciji. Da, ta kombinacija nije baš uobičajena, ali evo, nema puno djece pa nekako ćemo se snaći. Vi ste se posebno potrudili, evo prvašiće je uz udžbenike i pribor dočekao jedan slatki paket i nešto malo više što ste vi sami pripremili. Da, pa eto tako, ja inače nema puno djece pa mogu malo i više pripremiti nego kolegice koje rade u brojnim odjeljenjima, a djeca to vole. Najbitnije je da im taj dan ostane u lijepom sjećanju i da sretni dolaze u školu, da se ne plaše, znači da zavole školu, a sve ostalo ćemo polako, dan po dan. Evo, želim i njima i vama sretan početak, sretan i uspješan početak nove školske godine. Hvala vam lijepo.